jedna od najljepših, a ujedno i jedna od najemotivnijih molitvenih praksi unutar katoličke crkve je definitivno molitva krunice. Pobožnost molitve Svete Krunice predstavlja nerazdvojivu molitvenu praksu katolika diljem svijeta, a predstavlja i najcjelovitiju katoličku pobožnost, jer u sebi sažima sve kristološke, mariološke i teološke istine katoličke vjere, objedinjujući ih u temeljnim katoličkim molitvama, kao što su apostolsko vjerovanje, Otče naš, Zdravo Mario i Slava Otcu. Krunica, pojednostavljeno rečeno, predstavlja pobožnost u kojoj se kroz pet različitih otajstava vjere, na kontemplativan način molitve, produbljuje svijest o Isusovom životu i što je sve Krist učinio za čovjeka. Vjerujem kako veliki broj ljudi zna kolika je vrijednost krunice i koliko ona čovjeku pomaže u produbljivanju vjere, ali znate li kako je krunica nastala? Prije nego se vratimo u povijest i pogledamo razvoj ponavljajuće molitve od vremena prvih apostola pa do forme krunice kakvu je danas poznajemo, važno je odmah na početku riješiti nekoliko čestih kritika koje su popularne među kršćanima koji nisu u zajedništu s katoličkom ili pravoslavnom crkvom koja također ima svoju tradiciju repeticijske molitve. Mnogi reformirani ili nedenominacijski kršćani često kritiziraju prakticiranje pobožnosti Svete Krunice iz razloga jer smatraju kako je to samo ponavljanje jedne te iste molitve i da takvo što ne bismo trebali moliti jer to nigdje ne piše u Bibliji ili također kako Biblija zabranjuje uzaludno ponavljanje molitve. No ako je to zaista istina, zašto je sam Isus koji zabranjuje, naglašavam, uzaludno ponavljanje, ponavljao jedne te iste riječi više puta tijekom molitve? 26. poglavlje Evanđelja po Mateju donosi nam prispodobu Isusove molitve u Getsemanskom vrtu, te iz priloženog vidimo kako Isus više puta ponavlja jedne te iste riječi u molitvi. I ode malo dalje, pade ničice moleći, Oče moj, ako je moguće, neka me mimoiđe ova čaša, ali ne kako ja hoću, nego kako hoćeš ti. Nekoliko stihova kasnije, Isus drugi put u molitvi ponavlja iste riječi, pa čak i treći put. Opet, po drugi put, ode i pomoli se. Oče moj, ako nije moguće da me čaša mine, da je ne popijem, budi volja tvoja. I ponovno dođe i nađe ih pozaspale, oči im se sklapale. Opet ih ostavi, pođe i pomoli se po treći put, ponavljajući iste riječi. Kao što vidimo, i Isus je ponavljao iste riječi tijekom molitve više puta. Ali postoji jasna razlika između uzaludnog ponavljanja i valjanog ponavljanja molitve. Uzaludno ponavljanje molitve je ukoliko su riječi usmjerene ka nama i našim potrebama, a ne ako su usmjerene u čast i hvalu Bogu, što je naravno slučaj kod molitve krunice gdje se u centar same molitve stavlja Isus i to kroz sva utajstva vjere. Ukoliko vam i dalje smeta ponavljajuća molitva, izbjegavajte knjigu Otkrivenja jer ona je prepuna slika ponavljajuće molitve, a jedan od primjera je 4. poglavlje stih 8. Bez predaha dan i noć govore, svet, svet, svet gospodin Bog svevladar, onaj koji bijaše i koji jest i koji dolazi. A sada pogledajmo ukratko jesu li apostoli ili prvi kršćani imali praksu ponavljajuće molitve. Crkvi su redovnici i pustinjaci iz najranijih vremena skupljali kamenčiće, a zatim ih bacali jedan po jedan kako bi izgovarali pojedinu molitvu. U prvim stoljećima te molitve su uglavnom bili ili psalmi ili Oče naš, ili neka druga molitva koju su sami pustinjaci izmislili, jer velik broj njih je bio nepismen. Ovdje je važno naglasiti kako nije postojao nekakav univerzalan ili standardan oblik ove vrste pobožnosti, te da je svaka crkva na zapadu ili istoku imala svoj vlastiti način prakticiranja ponavljajuće molitve. Prema pravilu Svetog Vasilija, jedinom monaškom pravilu poznatom u istočnoj crkvi, sam utemeljitelj Vasilije je redovnicima naredio da mole bez prestanka, te su monasi i monahinje često koristile nešto nalik današnje krunice, poznato kao brojanice. Pravoslavna, isto kao i katolička crkva, dijele praksu ponavljajuće molitve još od najranijih dana. Brojanje molitve kako na istoku tako i na zapadu razvijala se i mijenjala kroz stoljeća, te je sve više i više poprimala oblik kakav danas krunica ima. Prema tradiciji, krunicu kakvu danas imamo dobili smo upravo od Blažene Djevice Marije po Svetom Dominiku krajem 12. stoljeća, koji je ujedno i zaštitnik dominikanskog reda.
Naime, kraj 12. i početak 13. stoljeća u kontekstu kršćanstva bilo je izrazito turbulentno razdoblje kroz križarske ratove, ali i herezama koje su dolazile. Na prostoru Pirenejskog poluotoka sve do južne Francuske razvijala se takozvana katarska hereza, koju je Sveti Dominik na razne načine pokušavao spriječiti. Sveti Dominik bio je izrazito zabrinut zbog širenja katarske hereze koja je propagirala dualizam, te je u svojim propovjedima na razne načine pokušavao potaknuti ljude da odbace ovo krivovjerje. Naročito je žarko zagovarao Gospinu pomoć, da ga prosvjetli u vezi s time što da učini kako bi heretike vratio njezinom božanskom sinu. Tada se prema spisima iz tog vremena, oko 1214. godine, nakon višesatne molitve, blažena djevica Marija ukazala svetom Dominiku s tri anđela, nakon čega mu je objasnila kako moliti krunicu ili ružari, te kako je to glavno i jedino duhovno oružje koje može svako zlo preokrenuti na dobro. I zaista, Sveti Dominik je počeo moliti krunicu na način na koji je primio tijekom ukazanja, te je nakon vrlo kratkog vremena uvidio kako su pojedinci koji su prihvatili katarsku herezu, a posljedku je odbacili i vratili se u okrilje crkve. Snaga svete krunice vrlo brzo se proširila Europom, te se uz nju vežu razni povijesni događaji koji su značajno utjecali na događaje u Europi. Jedan od takvih događaja je definitivno i bitka kod Lepanta iz 1571. godine, kada je kršćanska vojska pobijedila mnogobrojniju i jaču arapsku flotu. Ostatak Europe je molio krunicu za borce kod Lepanta, a ono što nam suvremena historiografija danas potvrđuje je činjenica kako je vrlo mal broj ljudi na strani kršćanske vojske izgubio život u odnosu na arapsku vojsku. Svjedoci bitke kod Lepanta navode kako je vjetar kroz cijelu bitku išao u njihovu korist i da su se Arapi tome čudili. S obzirom na činjenicu da je ova bitka odigrala važnu ulogu po pitanju kršćanstva u Europi, Papa Pio V. odredio je da 7. listopad postane blagdan Gospe od pobjede. No o ovom specifičnom povijesnom događaju nekom drugom prilikom detaljnije. U konačnici možemo reći kako je inicijalni koncept krunice kakav ju danas imamo vuče svoje podrijetlo još od najranijih crkvenih otaca, te da tu pobožnost dijele i zapadna i istočna crkva. Važno je naglasiti kako nijedan katolik nije dužan moliti krunicu, ali se svakako preporučuje jer ona služi kako bi se čovjek približio Bogu kroz peto tajstava krunice, te naučio bit kršćanske vjere, a do idućeg videa srdačan pozdrav!